Umjesto rudnika Abid Lolić, ugljen u Grahovčićima već mjesecima bez ikakva odobrenja iskapa i prodaje 15 Bošnjaka iz okolnih sela. Kažu, to je jedini način da prehrane obitelj. Ja sam Zir Hasanović sa Vranića, otac 6 maloljetne djece, od kojih 3 pohađa školu. 2 su mi djevojčice završile osnovnu školu, nisam mogu je, znači, školovati dalje, pa su tako i prekinuo sa školovanjem. Ovdje iskapate ugljen, jel? Jes, kopam ugljen, radi preživljavanja, jest. Imate li dozvole za to? Jeste svjesni da je opasno ući u jamu? Svjesni smo svega toga. Isto smo bili 93. svjesni 4. 5. da ginemo za ovu državu. Branili smo i danas nema pravo da zaradimo sebi marku. I mi bi svi voljeli, znači, da imamo gdje za rad, da ne moramo tu biti, da nam dadu neki posao, mi nećemo tu biti sigurno. Žarko Barbić prvi je povratnik u Grahovčiće, bivši rudar i sam je godinama nezaposlen i otac 5 djece, no njemu nije bilo dopušteno živjeti od ugljena kojeg ima u Grahovčićima. 99. sam došao, znači prvi koji se vratio na ovaj prostor, nije mi kuća ni pokrivena bila, ja sam došao sa 5 djece, ovdje spavao sam u auto. 3 mjeseca sam spavao, znači, u crkvi ovdje i na neki način vodio povratak i obnovu. Niste nikad ni pomislili da sami idete nelegalno bez odobrenja iskapa? I jesam, 99. znači prvi godine kad sam došao, otišao sam gore da, jer je bilo to otkriveno, da nakopam sebi za zimu. Znači isti dan nisam nakopao par vreća, došla je policija i otjerala me i za policijom je došao rudnik za grnu, znači, i ostralili me da ne kopa. I danas ste bez posla, od čega živite? Živim od dnevnica, znači idem, ljudima radim, privatno od dnevnica živim, ne radim nigdje, 23 godine, u stvari 24 godine radnog staža, imam 40 godina starosti, gdje god dođem tražiti posao, star si, znači nigdje, ali ne bi ovo pomislio da radim, ovako da ulazim, znači... To je opasno. Opasno, sigurno da je opasno. Nastavkom iskorištavanja ugljena u Grahovčićima dovršava se ono što je prije i nakon rata počeo rudnik Abid Lolić iz Bile. Potkopavaju se kuće hrvatskih povratnika, stvaraju erozije tla, uništava lokalni put. Sve sto razlozi zbog kojih hrvatski povratnici razmišljaju o ponovnom napuštanju svojih domova. Vratio sam se 2000. godine ovdje, da. I mislio sam nekom u miru i ima tu mirovnu i svega invalidica. Međutim, ovo je sad otjelo se i mislim da se napustim. Hrvatski povratnici i Bošnjaci koji iskapaju ugljen u Grahovčićima, čija sigurnost je također ugrožena ulaskom u jame bez odgovarajuće opreme, skoro svakoga dana međusobno se sukobljavaju, za sad samo verbalno. Hasanović tvrdi da ga je skupina hrvatskih povratnika vrijeđala ovih dana na nacionalnoj osnovi, a Valentin Matošević, predsjednik savjeta mjesne zajednice Grahovčići, kaže da je jučer spriječio fizički napad na njegova oca na kućnom pragu. Nastavilo se iskapanja, novi sukobi su neminovni, a spriječiti iskapanja, i to fizičkom blokadom puta do iskopa, danas su odlučili hrvatski povratnici u Grahovčiće. Posljednja je to opcija koja im je ostala na raspolaganju kako bi zaštitili selo od urušavanja. Ovo traje već 8 mjeseci. 8 mjeseci traje, znači, prepiska između mjesne zajednice i niz drugih institucija za koje smo mi mislili da su nadležni. Pa Bože dragi, kad će više u ovoj državi početi svak raditi svoj posao? Znači, do ovog danas ne bi ni došlo da su se na vrijeme pozeli neke stvari. Odnosno da je se zaustavilo, jel' isto? Da, odnosno da je se zaustavilo. Znači, ovo je nelegalno, totalno. Znači, to su neke fizičke osobe koje su mislili, znači, da imaju to pravo. Oni ne gledaju, misle da nema nikakvih zakona za njih u ovoj državi. Mislim, to je stvarno smiješno. Mi smo se obraćali od općinskog inspektora, policije, federalnog inspektorata. Onda smo, znači, vidjeli da nema, znači, ništa od toga. Onda smo stvar digli na veću razinu. Malo smo stvar ozbiljili, čak i na političku razinu. To je išlo i na općinsko vijeće, do gradonačelnika. Međutim, mogu stvarno reći da nije bilo konkretne, znači, reakcije još nikako. Povratnici u Grahovčiće za stanje u selu krive i rudnik Abid Lolić, jer nije niti pokušao spriječiti nelegalna iskapanja na svome zemljištu. Mještani su odlučni istrajati u svakodnevnim blokadama ceste, jer kažu, i oni su se borili za Bosnu i Hercegovinu, i to za pravnu državu koja će biti ista za sve. Iskapanje u Grahovčićima smatraju glavnim krivcem za loše rezultate povratka. Naravno da imaju veze. Zašto? Znači, ljudi da ponovno tu se vraćaju, da ulažu u svoje stambene objekte kad nam se ovo radi. Ulažu možda 50-60 tisuća maraka, ima da, znači, za godinu dana, znači, dođe u tu svoje rodno mjesto da napokon, znači, fino i, hajmo reći, i u toj mirovini svojoj doživi neku duboku starost na jedan lijep način, radi im se ove nepravedne stvari.
Od prijeratne 3000 žitelja Grahovčića etnički čistog hrvatskog sela do danas ih se vratilo oko 7%. Ne reagiraju li institucije za zaštitu zakonitosti hrvatskih povratnika u Grahovčićima, bit će svakim danom sve manje.